Ko čeka, taj dočeka. Tako su roditelji, učenici i profesori dočekali otvorenje nove škole u Novom Čiču. Super je i nova učiteljica, super i sve. Evo, kakvi su tvoji planovi za ovu školsku godinu? Pa da steknem nove prijatelje i da prođem razred s pet. Što ti se najviše sviđa? Jesi uspio razredati školu? Što ti se najviše sviđa? Razred. Jesi već upoznao djecu s kojim ćeš zajedno reći? Jesam. I kako se čine druga djeca? Dobro. Jesi se sprijateljili već? Da. Područna škola u Novom Čiču pripada matičnoj školi Vukovina, a uzbuđenje zbog otvorenja nove škole nije krio ni ravnatelj Krešimir Matašin, koji kaže, ovo smo čekali godinama i stvarno nam je trebalo. 1100 učenika ima kompletna škola Vukovina. Sada smo u toj situaciji da dvije područne škole i Novo Čiče, sva djeca, njih oko 500 ide tu, a drugi 600 ide u Mraclin, Buševec, Rakitovec i u matičnu školu Vukovina. Sada smo u takvoj situaciji da možemo živjeti, jer smo nekad radili i u tri turnusa, a znalo nam se dogoditi da jedan razred imao nastavu u knjižnici ili bio na hodniku. Škola je opremljena po najnovijim standardima, u njoj će se održavati nastava za učenike od 1. do 8. razreda, a evo i što se sve u njoj nalazi. U prizemlju su 4 učionice za razredne nastave i dnevni boravak, a na katu ima kabineta za svaki predmet. Hrvatski, 2 učionice, strani jezik, tehnička kultura, geografija, povijest, strani jezik. Dakle, opremito je stvarno da svaka pojedina disciplina ima i svoj kabinet. Uključujući, na koncu moram spomenuti, prekrasnu knjižnicu i hol u kojemu postoji platno koje se skupa sa knjižnicom može iskoristiti za multimedijalni prostor, da se jako ravnatelj ne sramotim kad nam dođe književnik držati književno večer pa ga moram odvesti u dvoranu. U izgradnju škole u Novom Čiču uloženo je 30 milijuna kuna, a sredstva su u najvećem dijelu osigurana iz resornog ministarstva, pa je na svečanosti otvorenja škole prisustvovao i ministar znanosti, obrazovanja i sporta Vedran Mornar. Ta investicija vam je reda veličine cijelogodišnjeg proračuna koji mi unutar ministarstva imamo za ono što zovemo škologradnje. Ali Novo Čiče na to dugo čekalo, Novo Čiče je to zaslužilo iz jednih zbilja puno loših uvjeta, došli smo do ove ovdje škole na koju možemo svi zajedno biti ponosni. Ovo je prva škola građena na području grada Velike Gorice nakon 24 godine, a ona je, kaže gradonačelnik Barišić, bila krajnje potrebna. Moramo, po mojem mišljenju, pa bar svaki 10 godina otvoriti neku školu ili neki vrtić, jer time onda idemo paralelno sa razvojem grada, onda razvijamo i neke druge djelatnosti, a ne baš neke, nego najpotrebitije djelatnosti da bi taj grad mogao opstati. Međutim, bez obzira na sve to, evo, ja danas zajedno sa, prije svega, sa djecom, a onda sa roditeljima, žiteljima, pa i sa strukom izražavam veliku, veliku sreću i zadovoljstvo i proživljavam to, dakle, na ovaj način, kao što vidite, sa jednom osobitom pretpostavkom i znanjem zapravo da je ovo ulaganje u budućnost. Škola u Novom Čiču postupno bi se trebala odvojiti od osnovne škole u Vukovini, čime bi postala samostalna osnovna škola, a time bi se otvorila i nova radna mjesta. U taj se postupak kreće već ovog tjedna, najavio je gradonačelnik. Ti procesi će biti jednim dijelom pod kapom resornog ministarstva, a drugim dijelom pod kapom, odnosno, grada, gradskog vijeća, i nakon donošenja odluka vrlo brzo ćemo dobiti prvo vede ravnatelja, nakon toga i ravnatelja osnovne škole Novo Čiči. U prostorijama nekadašnje škole u Čiču u planu je otvoriti dječji vrtić, a uz novu školu kroz 2 mjeseca osvanuće i nova školska sportska dvorana. Biće to razlog za ponosno okupljanje i svečano otvorenje još jednog uspješnog projekta.